Vukovaru održana koordinacija župana i predstavnika 5 slavonskih županija, razgovaralo se EU fondovima i zakonskoj regulativi. Grad Ilok te općine Borovo i Lovas područja su koja su ranjiva na nitrate, nitratne direktive i akcijski program zaštite voda o onečišćenja uzrokovanog nitratima poljoprivrednog podrijetla osnove edukacije. Dječje kazalište Branko Mihaljević započelo novi projekt. Pečat uređenju kazališnog dvorišta daće i posjetitelji. Potrebno je tek donijeti staru stolicu i urediti je. Dobar vam večer. Dobrodošli u Dnevnik Vinkovačke televizije. Vukovarsko-srijemski župan Božo Galić bio je domaćinom koordinacije župana i predstavnika 5 slavonskih županija. Zakon o regionalnom razvoju i podzakonski akti, status regionalnih razvojnih agencija te fondovi Europske unije i trenutna zakonska regulativa bili su između ostaloga temom koordinacije. Svi su se složili da slavonske razvojne agencije dobro rade. To su tijekom protekloga razdoblja, kako je istaknuto, dokazale svojim radom. Stoga ih treba financijski i kadrovski dodatno ojačati, naglašeno je. Od 5 slavonskih župana koordinaciji nije nazočio jedino osječko-baranjski župan. I nakon što je Hrvatska podijeljena u 2 statističke regije, slavonski župani nastavili su se sastajati jer imaju zajedničke teme. Danas ćemo ponovo raspravljati o situaciji i o izmjeni zakonske regulative kada je pitanju i sam zakon o regionalnom razvoju. Čujemo da se u tišini on priprema izmjena ili novi zakon. Mi želimo da to bude transparentno, želimo da naše razvojne agencije budu uključene u to. Smatramo da se korištenje europskih fondova ovisi isključivo koliko snage ljudskog potencijala bude uključeno u realizaciju tih fondova. Slavonske razvojne agencije dobro rade, naglasio je Galić. To su dokazali svojim radom tijekom proteklog razdoblja, pa ih treba dodatno ojačiti financijski i kadrovski. Slavonija i Baranja sigurno najviše gube, zato što i ulaze u istu regiju sa Zagrebom, jer tko će pametan doći investirati u Slavoniju ako pod istim uvjetima investira u Zagrebu. To je nama svakom jasno i to je zapravo polazište, a onda i sve ovo što se radi, što je rekao moj prethodnik na dorađivanju novog zakona, da mi ne znamo ni šta se tu dešava. Žalosno je da se Slavonija, koja je poljoprivredno najjača u Hrvatskoj, najviše zapostavlja, naglasio je požeško-slavonski župan Marijan Aladrović, te je upozorio na opasnosti koje donosi novi prijedlog zakona o poljoprivrednom zemljištu. Koji briše pojam OPG-a iz samog zakona, koji stvarno daje prednost i to velikim igračima, znači mali nestaju, i bojim se da će to upropastiti hrvatsku poljoprivredu koja se ipak ne bazira samo na velikim trgovačkim društvima nego na malim i srednjim OPG-ovima, a na ovaj način se oni stavljaju u apsolutnu prednost, znači veliki. Prema riječima brodsko-posavskog župana Danijela Marušića, svjedoci smo jedne grube centralizacije što je protiv politike Europske unije i Hrvatske. Koji god segment uzmete, možete to primijetiti. Pogledajte preuzimanje bolnice, čista jedna centralizacija. Pogledajte zakon o poljoprivredi, više se ništa ne odlučuje, čak se ni mišljenje ne konzultira odavde, nego ponovo Zagreb. Pogledajte recimo upravu šuma Vinkovci, nedavno je ukinutim podračun, tako da sve to ide ponovo u Zagreb. A također li regionalnu podjelu za koju mi tako reći i ne znamo, nego saznamo iz medija. Unatoč dobrim projektima koje nudi Hrvatski istok, financijske mogućnosti slavonskih županija nisu dovoljne za realizaciju većine njih. Najveći problem je što hrvatska vlada, prema ocjeni župana, još uvijek nije našla odgovor kako siromašnija Slavonija može uhvatiti korak s razvijenijim dijelom Hrvatske. Nakon svih tektonskih poremećaja koji su zadesili seljake i zbog kojih su izlazili na ulice upozoravajući da je stanje alarmantno, ako je suditi po dogovoru koji su postigli s mjerodavnima, neki njihovi zahtjevi pokrenuti su s mrtve točke. Sportskim rječnikom rečeno, lopta je na strani mjerodavnih kada je riječ o zakonu o poljoprivrednom zemljištu. Što se pak tiče potpora, model isplate je pronađen.
Iako su izašli na ulice upozoravajući mjerodavne da im je voda došla do grla, seljaci su iz dana u dan ponavljali isto. Mi želimo razgovarati, a ne prosvjedovati. Ovo se nikome ne sviđa, pa ni nama. Zahtjevi svake godine isti. Ne morate nas malte ne više ni snimati, uvijek isto pričamo, kao da mlatimo praznu slamu. Ako se ispoštuje dogovor njihovih predstavnika s resornim ministrom i ministrom financija, ovoga puta rekli bismo praznu slamu nisu mlatili. Ono što im je najviše zadavalo briga je proljetna sjetva koja je pred vratima, a novca nema. Na tom sastanku oni su nam predložili plan isplate potpora, gdje su rekli da će tamo do 15. ožujka isplatiti 1 milijardu kuna u novcu na račune poljoprivrednih gospodarstava. Ostatak će ići u robnom vaučeru koji će se moći koristiti za nabavku repromaterijala i podmirivanja poreznih dugovanja. On bi trebao stići do kraja 3. mjeseca i s time bi se završila isplata potpora. S ovakvim načinom isplate potpora seljaci su se složili, ali pod uvjetom. Do 18.3. ako se ne isplati, onda će se ići u organizaciju velikih prosvjeda. Držimo da je to obećano i držimo ozbiljnost ministra jednog i drugog i nadamo se da do prosvjeda neće doći. Među seljačkim nezadovoljstvima bio je i Zakon o poljoprivrednom zemljištu, rak rana, kako to vole reći, za mala obiteljska gospodarstva. U cilju rješenja problema poljoprivrednici su uputili amandmane na predloženi zakon. No, kako stvari stoje, trenutačno je, športskim rječnikom rečeno, lopta na strani predlagača, no ne zadugo nadaju se poljoprivrednici jer namjeravaju se boriti za izmjene do posljednjeg trena. Kada bude čitanje zakona, planiraju biti u sabornici. Nažalost, po riječima ministra, 20 bodova na osnovu duple cijene ostaje i dalje, što smatramo apsolutno neprihvatljivim. I ne možemo u zakonu omogućiti po mirnom posjedu određeni broj bodova. Dakle, to su dvije stvari s kojima se ne slažemo. Uz sve probleme koje unazad nekoliko godina prate poljoprivrednu proizvodnju, kao točka na i pojavio se aflatoksin. Ta činjenica mljekare je dodatno zavila u crno. Na sastanku seljaka i mjerodavnih razgovaralo se i na tu temu. Rečeno je ovako da će se pričekati kraj te situacije, ali još uvijek se ne zna sa kojom količinom mlijeka će se raditi. Dakle, kada završi taj problem, zbrojit će se i vidjet će se o kojoj količini se mlijeka radi i tada će se moći znati koliko država ima sredstava i koliko će to biti obeštećeno po litri. Situacija na terenu nije niti malo laka. Ovim problemom zahvaćeno je oko 500 obiteljskih gospodarstava koje ne predaju mlijeko. Je li akcijski plan spas za mljekare i kakve će rezultate donijeti, pokazat će vrijeme. Svi se nadaju pozitivnom ishodu. Hrana je stigla, aditivi su stigli, seljaci su ozbiljno shvatili taj problem, rade po uputama stručnjaka i vjerujemo da će se rezultat ubrzo pokazati. Dakle, otkup sa svih obiteljskih gospodarstava da krene u preradu to njihovom mlijekom. To svakako priželjkuju mljekari, najviše pogođeni akteri u ovoj priči sa aflatoksinom. I sljedeća tema je poljoprivredna. Grad Ilok te općine Borovo i Lovas područja su koja su ranjiva na nitrate. Kako bi se uspješno zaštitilo tlo, ali i voda, vlasnici poljoprivrednih gospodarstava s područja te 3 jedinice lokalne samouprave kontinuirano se educiraju o postupanjima po odredbama nitratne direktive, kao i o akcijskom programu zaštite vode o onečišćenja uzrokovanog nitratima poljoprivrednog podrijetla. Optimalno korištenje kako umjetnog, tako i biološkog gnojiva donedavno je bilo stvar racionalne proizvodnje. Međutim, prihvaćanjem nitratne direktive hrvatski poljoprivrednici morat će, kako zbog svojih troškova, još više zbog zaštite okoliša, promijeniti pristup procesu gnojidbe. Još uvijek se radi dosta na pamet, bez analize, daje se previše hraniva, okoliš je na taj način opterećen. Posebno dušik je u pitanju. Naime, dušik je iznimno pokretan po vremenu i profilu, stoga postupak analize tla treba provoditi učestalije nego po pitanju nekih drugih korištenih kemijskih elemenata. Kod kvalitete tla, elementi koji su slabo pokretni, kao što su fosfor i kali koji se mogu davati na zalihu, dovoljno analizirati jedanput u 4-5 godina. Kad je u pitanju dušika, o njemu je danas bilo riječi, trebalo bi analizirati zapravo svake godine.
Kao što je poljoprivrednicima odavno poznato, upravo na temelju analize tla dolazi se do dobitne kombinacije koja jamči optimalnu gnojidbu. I dok ratari moraju voditi brigu o gnojidbi, pred stočarima je pronalazak rješenja za učinkovito, a s druge strane jeftino zbrinjavanje stajskog gnojiva. Dosta je još neuređenih odlagališta za posebno za gnojev koji ovdje moraju biti zaštićeni nepropusni bazeni. Tako da ima tu dosta problema i mislim da ćemo kad uđemo u Europsku uniju morati o tome više se pobrinuti, više raditi i sa ljudima surađivati. Na području Lovasa i Opatovca ukupno se 70-ak obitelji odlučilo na držanje stoke. Kako bi pojedinačno zbrinjavanje stajnjaka za svakog od tih manjih farmera bio prevelik trošak, ponuđeno je alternativno rješenje. Nema razloga tražiti u nizu pojedinačnih investicija, nego u okviru velike farme koja je u okviru aratora, pokušati budući projekt zbrinjavanja stajskog gnoja riješiti za cijelo područje, a onda bi to bile značajno manje investicije. Primjena pravilnika o integriranoj biljnoj proizvodnji, pojačanje nadzora i neopterećivanje okoliša štetnim tvarima kroz racionalnu gnojidbu samo su neki od koraka uspješne provedbe nitratne direktive. Htjeli ili ne, ulaskom u Uniju, stroge provedbe i kontrole primorat će sve uzgajivače za sigurnim skladištenjem i racionalnom gnojidbom kao jamcem očuvanja tla i vode. U nastavku dnevnika je iz stranačkog života. Na predstojećim lokalnim izborima HSLS i HSS bit će koalicijski partneri u općini Nuštar. Očekuju dobre rezultate. Za optimizam, kažu, imaju osnove, budući da su, kako su istaknuli, kao partneri na izborima za mjesne odbore polučili dobar rezultat. Zajednički cilj koalicijskim partnerima je, kako su naglasili, nakon 20 godina promijeniti vlast u općini Nuštar. To nam daje za pravo i izbori za mjesne odbore na kojima smo HSLS i HSS bili nosioci promjena. Da je nakon 20 godina HDZ izgubio u sva tri mjesta naše općine i zato smo zaključili da bi ova koalicija bila i bit će pobjednička nakon ovih izbora. Mi smatramo da općinu trebaju voditi profesionalci sa punom odgovornošću i općina Nuštar je na dobrom položaju i zaslužila je veći prosperitet nego što ga uživa sada. Koalicijski partneri na konferenciji za novinare predstavili su kandidate za nositelje izvršne vlasti. Mi nudimo nešto što do sada nije bilo u svim izvršnim vlastima u ovoj državi pa ni u ovoj općini, a to je red, rad i odgovornost. Želimo čuti i glas naroda, jer narod najbolje zna šta njemu treba i koji su njihovi zahtjevi. I to će biti smjernice HSS-ove i HSLS-ove koalicije koja je, kako je još istaknuto, spoj mladosti i iskustva. Dokumentarni film Ratni reporter vinkovačkog scenarista i redatelja Silvestra Kolbasa sinoć su imali prigodu pogledati stanovnici mjesnog odbora Josipa Bana Jelačića. Projekciju filma organizirao je temeljni ogranak HDZ-a u čast, kako je naglasio predsjednik Stjepo Jurišić, hrvatskih branitelja koji su položili svoje živote braneći Vinkovce, ali i hrvatskih branitelja, članova HDZ-a i njihovoga temeljnog ogranka. Dokumentarni film prati zbivanja u Domovinskom ratu, odnosno tijekom agresije na Hrvatsku 1991. godine. Film je istraživanje autorovih osobnih istina i višestruko je nagrađivan u Hrvatskoj i van nje. Ušao je i u uži krug za međunarodnu nagradu za koju je bilo prijavljeno čak 640 filmova iz 38 zemalja. Jedan je to od najcjelovitijih filmova koji podsjećaju kako su Vinkovci podnijeli svoju žrtvu u Domovinskom ratu. Silvestar Kolbas koristio je snimke koje je načinio za vrijeme Domovinskog rata kao snimatelj Hrvatske televizije na području Vinkovaca. Prikazuje ratna zbivanja na našem mjesnom odboru, znači na području mjesnog odbora Ban Jelačić, a u našem mjesnom odboru ima dosta hrvatskih branitelja koji su se borili, znači i naš mjesni odbor u biti predstavlja vrata Vinkovaca jer je bilo znači na prvoj crti branili su se Vinkovci i evo, ovaj film želimo prikazati i u čast poginulim hrvatskim braniteljima i našim braniteljima koji su tu među nama i članovi su Hrvatske demokratske zajednice. U filmu autor iz prvog lica priča osobnu priču. Rat se događa na mjestima gdje je odrastao i sanjao neke druge snove. No stvarnost, ne samo ratna, ponešto je drukčija. Projekcija filma samo je jedna od brojnih akcija temeljnog ogranka HDZ-a Ban Josip Jelačić.
Temeljni ogranak HDZ-a Ban Jelačić nastoji biti uvijek među ljudima, provoditi razne akcije, provodimo i humanitarne akcije gdje prikupljamo znači hranu za siromašne obitelji i nastojimo što više biti sa našim članovima i stanovnicima mjesnog odbora. Stanovnici koji žive u ovom dijelu Vinkovaca pokazali su veliko zanimanje za projekciju ratnog reportera, a prema najavama iz temeljnog ogranka HDZ-a Ban Josip Jelačić, dokumentarnih filmova neće nedostajati ni u budućnosti. Dječje kazalište Branko Mihaljević krenulo je s realizacijom novoga projekta. Ovoga puta nije riječ o novom kazališnom uratku koji će razveseliti mališane, već o uređenju kazališnog dvorišta u kojem će priliku za uživanje dobiti najmlađi, ali i oni nešto stariji posjetitelji. Cilj ovog kreativnog projekta je da roditelji donesu svoju stolicu, urede je kroz kreativne radionice, te s djecom urede cijeli zid u dvorištu kako bi se svi osjećali kao kod kuće. Cilj ovog kreativnog projekta je da roditelji donesu svoju stolicu, urede je kroz kreativne radionice, te s djecom urede cijeli zid u dvorištu kako bi se svi osjećali kao kod kuće. Na taj način kazalište će dobiti jednu sasvim novu dimenziju s pečatom njegovih posjetitelja. Kako bi boravak našoj publici prije, poslije predstave i kad nemamo predstavu za roditelje sa djecom koja dolaze u naše kazalište bio još ljepši, još ugodniji. U priču oko uređenja kazališnog dvorišta uključio se i poznati osječki arhitekt Bruno Rehner. Upravo je on zaslužan za projekt kojim je prostoru dao dvije zone, jednu za roditelje, a jednu puno razigraniju za najmlađe. Zona za roditelje ima dakle, sjedenje, stolice i stolove nove te koje će roditelji skupa s djecom donijeti, pa ćemo ih mi ovdje kreativno obraditi. A ova zona za djecu, osim malih stolova i malih stolica, ima još i vanjske dječje igračke, dakle dvije njihaljke, tobogan, jedna mala kućica. Pod će biti obložen gumiranom podlogom kako se djeca ne bi ozlijedila u slučaju pada. Cijeli prostor bit će oslikan cvjetnim motivima, a oslikat će ga djeca prema svojim željama i idejama. Nije ideja da mi veliki i odrasli damo, uredimo kompletan prostor, nego da napravimo jedan okvir unutar kojeg bi djeca sa svojim idejama i svojom kreacijom unijela, što kaže, jedan živost u ovaj cijeli prostor. U priču oko uređenja kazališnog prostora uključili su se i članovi udruge Škatula za sne, koje će sudjelovati u radionicama ukrašavanja i obrade stolica, a koje će darivati građani. Prva radionica održana će biti 9. ožujka između 11 i 13 sati. Već imamo svoje radionice za djecu i mlade, a ovo će sigurno pridonijeti još većem razvoju i boljem i ljepšem razvoju kod djece, pogotovo kod djece. Vrijednost ovoga projekta je 50.000 kuna. Prema riječima ravnateljice Mesarić, terasa u svom punom sjaju svjetlo dana bi trebala ugledati do Uskrsa, a sve u okviru priprema za susret lutkara i lutkarskih kazališta Hrvatske od 2. do 6. svibnja, kojemu će Osijek biti domaćin. I to bi bilo sve u Dnevniku. Slijedi pregled sportskih događanja. Ostanite uz Vinkovačku televiziju. Hvala na pozornosti. Poštovanje.